Prošli puta, kao i uvijek, smo došli do valne jednadžbe, do elektromagnetskih valova. Vidjeli smo da su električni valovi okomiti na magnetske, da se mogu prikazati kao ravni valovi, analogno našem kompleksnom prikazu izmjeničnih struja. No, isto tako, ćemo dobiti ekvivalentan kompleksan oblik i za kuglaste valove. Neko samo uočimo da za kuglaste valove ovaj umnožak daje iznos radijus vektora na promatranoj sferi, dok sličan iznos za ravne valove u ovoj jednadžbi daje iznos projekcije radijus vektora na pravac paralelan sa valnim vektorom K koji je orijentiran u smjeru širenja valova. Dakle, na ovom prethodnom slajdu, ovo je smjer vektora K i mi dobivamo za dva osnovna moguća oblika širenja elektromagnetskih valova, za kuglasti i ravni, ekvivalentne kompleksne oblike. Prema tome, ne samo da za ravne valove, kao što smo prošli puta vidjeli, možemo uspostaviti relaciju između magnetskog i električnog vektora, već i za kuglaste valove, ako ovdje umjesto K in R jednostavno stavimo umnožak od iznosa K i iznosa za R. To možemo usporediti sa valovima na vodi, budući da je glavna karakteristika elektromagnetskih valova da su oni transverzalni. Valovi na površini vode su također transverzalni. I ovdje vidite širanje kuglastog vala iz jedne pukotine na površini vode. I onda možemo vidjeti, bez obzira da li je kuglasti ili ravni val došao do te pukotine, nakon pukotine će se formirati kuglasti val. Tako da možemo formulirati takozvani Huygens-Fresnelov princip, za koji je još potrebno definirati ono što ovdje vidimo, a to je valnu frontu za kuglasti i ravni val. I uz te definicije će onda Huygens-Fresnelov princip glasiti: svaka točka na valnoj fronti je potencijalni izvor sekundarnih valova iste frekvencije kao što je imao i primarni val iz kojeg je sekundarni nastao. Smisao toga je da se iz svake točke može gledati formiranje kuglastog vala i onda promatrati anvelopa svih točaka određene valne fronte koja služi za formiranje nove valne fronte po Huygens-Fresnelovom principu. I kada onda skraćeno napišemo, dakle, da je svaka točka na valnoj fronti, dakle bilo ravnoj, bilo kuglastoj, služi kao izvor. Točka je izvor novog vala, odnosno nove valne fronte. Tada vidimo da u slučaju kuglastog vala mi te točke možemo koristiti za formiranje sekundarnih valova iste frekvencije, dakle iste valne duljine, dakle istog radijusa, s tim da su točke sve odabrane na određenoj sferi i anvelopa će kao rezultat biti novi kuglasti val. Analogno na ovoj slici vidimo da po istom principu, ako formiramo niz kružnica oko točaka koje odaberemo na ravnom valu, anvelopa svih tih kružnica će biti nova ravna valna fronta. I sad vi vidite da je udaljenost između pojedinih valnih fronta sa istom fazom cjelobrojni višekratnik valne duljine. Dakle, valne fronte su međusobno udaljene uvijek za cjelobrojni višekratnik valnih duljina i zadovoljavaju osnovni uvjet koji povezuje faznu brzinu sa valnom duljinom i frekvencijom. Kada primijenimo Huygens-Fresnelov princip na prijelaz valnih fronta iz medija jedne optičke gustoće u drugu, uzimajući u obzir da
je brzina vala prema valnoj jednadžbi, brzina elektromagnetskog vala određena sa epsilon i mi, dakle da će u nekom mediju brzina svjetlosti uvijek biti manja od brzine svjetlosti u vakuumu, mi možemo definirati indeks loma s jedne strane, s druge strane vidjeti da će Huygens-Fresnelov princip dati u novom mediju koje je gušće od vakuuma, recimo staklo ili voda, novu valnu frontu koja će biti zakrenuta s obzirom na upadnu valnu frontu iz vakuuma i to tako da će razmak između te valne fronte i svih sljedećih biti onda cjelobrojni višekratnik valne duljine u gušće mediju. I sad dolazimo do pojma frekvencije i valne duljine u raznim medijima i vidimo da trebamo definirati značenje frekvencije s obzirom na značenje valne duljine da bismo bolje razumjeli cijeli spektar elektromagnetskog zračenja. Dakle, elektromagnetsko zračenje u cijelom rasponu mogućih frekvencija. Za to ćemo uvesti takozvani Poynting-ov vektor koji će nam dati gustoću energije. Mi smo već prije kad smo razmatrali električna i magnetska polja u vezi sa izmjeričnom strujom, definirali gustoću energije električnog i magnetskog polja i sad ćemo definirati elektromagnetsku energiju u elementarnom volumenu tako da dobijemo Poyntingov vektor P kao energiju kroz elementarnu površinu u elementarnom iznosu vremena. Ja sam spomenuo vektor, iako je ovdje dan skalar, zato što nam okomitost između električnog i magnetskog polja omogućuje da ovu energiju kroz elementarnu površinu definiramo kao vektor. To vidimo ovdje. Mi iz odnosa između magnetskog i električnog polja kojeg smo dobili prije možemo napisati iznos za Poyntingov vektor na ovaj način, no budući da su E i H okomiti, to se također može napisati kao vektor koji je jednak vektorskom umnošku između električnog i magnetskog polja. Dakle, to će onda biti snaga po jedinici površine i to možemo također napisati, budući da je Poyntingov vektor kompleksna funkcija, na ovaj način kad hoćemo dobiti srednju vrijednost Poyntingovog vektora. Ona će se svesti na umnožak između amplitude električnog i magnetskog vektora kroz 2 i vidite da će ta prosječna vrijednost zapravo predstavljati energiju elektromagnetskog vala kroz jediničnu površinu u jediničnom vremenu. I sad imamo dva aspekta takve energije, a to je izračena energija i upadna energija na neku površinu. Dakle, ako imamo izvor elektromagnetskih valova, onda možemo promatrati taj izvor i izračenje iz izvora, na primjer tako što ćemo usrednjiti sve doprinose u prostoru, ali možemo promatrati i gustoću upadnog toka, dakle obasjavanje neke površine upadnim tokom. U ovom drugom slučaju je onda naziv drugačiji, on se zove iradijancija, ali u oba slučaja ćemo imati kao jedinicu jednu kandelu koja se definira kao jako zračenja u danom pravcu u slučaju kada je frekvencija zračenja 5,4 puta 10 na 14 Hz od 1 kroz 683 W po steradijanu. Steradijan iz izvora. Prema tome mi vidimo da će implicitno energija biti definirana frekvencijom i možemo dobiti točno konkretan oblik što ćemo napraviti kasnije, ovisnosti energije o frekvenciji. Također u kvantnoj mehanici postoji jedna dobro definirana ovisnost energije o frekvenciji ne samo zračenja i fotona, nego i elektrona, protona, cijelih atoma koji također mogu imati pridruženu valnu duljinu i frekvenciju. Sad je sljedeće pitanje kako mi zovemo elektromagnetske valove raznih frekvencija. I ovdje je jedan prikaz koji ja mislim svi manje više znate. I naše sljedeće razmatranje će se suziti na ovaj dio spektra i zvaće se optika, gdje ćemo promatrati način na koji se širenje i ponašanje elektromagnetskih valova u tom dijelu
spektra, odnosno za te frekvencije, može obraditi na jedan specijalni i praktični način za nas. Naime, iako su elektromagnetski valovi ovisni isključivo o frekvenciji u ovoj listi, iako sami po sebi nisu ništa posebno, jedan za razliku od drugog, za nas je ovaj dio spektra bitan zbog toga jer je to ono što vidimo našim očima. Prva stvar koja tu spada, to su boje. I iako što se elektromagnetskih valova samih po sebi tiče, u karakteristikama njihovim boje kao takve ne postoje, odnosno nemaju smisla. Frekvencija od 1 herca ili 10 na 14 herca je samo frekvencija što se tiče elektromagnetskog vala, ali za nas je to nešto drugo i to ćemo onda sad početi razmatrati prvo s obzirom na naše oko, što naše oči vide. Dakle, mrežnica se sastoji od čunjića i štapića. Štapići detektiraju ono što bismo mogli dobiti pointingovim vektorom, međutim, čunjići kombiniraju razne frekvencije, pri čemu napominjem da je za boju bitna energija, dakle frekvencija, a onda promjena valne duljine, što znači ponašanje valnih fronti u raznim medijima, nema utjecaja na energiju, odnosno boju. I sad kad pogledamo kako mi vidimo i razlikujemo frekvencije koje znače boju, ovdje možemo specificirati ljubičasta će biti od 7,9 do 6,8 puta 10 na 14 Hz, plava 6,8 do 6,1, zelena 6,1 do 5,3, narančasta od 5,1 do 4,8 i crvena od 4,8 do 3,8. I sad u vakuumu će to odgovarati valnim duljinama u nanometrima, 80 do 140 do 190, onda zelena. Ovdje još između treba doći žuta, 5,3 do 5,1. I sada imamo 190 do 570, 570 do 590, 590 do 620 i 620 do 710. Bijela svjetlost sadrži sve ove komponente. Mi možemo vidjeti rasap bijele svjetlosti na prizmi na spektar od crvene do ljubičaste. Sad se možemo vratiti na naš prikaz. Postoje tri vrste čunjića u našoj mrežnici za kratke, srednje i duge elektromagnetske valove. I kombinacijom impulsa iz te tri vrste konusa, odnosno čunjića, mi ćemo dobiti kombinacije boja koje će naš mozak onda razlikovati kao jednu od miliona nijansi boja od ljubičaste do crvene, koliko on može razlikovati boje. I sad mi imamo mogućnost da kombiniramo razne boje na tri moguća načina, ovisno o tom kombiniranju na mrežnici, odnosno u našem mozgu. I ta tri načina se svode na aditivne, subtraktivne i umjetničke subtraktivne. Dakle, oni koji se koriste u slikarstvu. Na čemu se oni zasnivaju? Pa kada gledamo kombinacije boja, onda vidimo da možemo dobiti bijelu svjetlost kombinacijom tri osnovne boje, odnosno da možemo razložiti bijelu svjetlost na tri osnovne boje. Vidjeli smo ovdje, možemo dobiti cijeli spektar, ali uz pomoć tri osnovne boje, različitom kombinacijom svake od njih, možemo dobiti bilo koju boju. To se, na primjer, koristi u prikazu na svakom monitoru ili televizoru. Mi imamo, na primjer, svjetlost koja je po intenzitetu moraju biti jednake, koja je plava, zelena i crvena. Kad ih kombiniramo sve tri zajedno, dobit ćemo bijelu. Ako recimo kombiniramo samo crvenu i zelenu, dobit ćemo žutu i tako dalje. Dakle, mi imamo tri projektora, kojih je jedan crven, jedan zelen i jedan plav. I kada se projekcije prekriju, rezultat će biti bijela
kružnica. Za razliku od toga mi možemo filtrirati bijelu svjetlost i ako koristimo samo žuti i cijan filter, dobit ćemo kao rezultat zelenu boju. Ako koristimo cijan i magentu, dobit ćemo kao rezultat plavu boju. Ako koristimo sva tri filtera, onda će oni potpuno upiti svjetlost bijelu i dobit ćemo crnu kružnicu, odnosno neće prolaziti nikakva svjetlost kroz te filtere. Sad postoji treći način kombinacije, a to je slikarski, koji se zasniva na tome da se promatraju boje koje reflektiraju određenu svjetlost. On se također naziva subtraktivno miješanje boja, ali barata sa zelenom, crvenom i plavom kao kod fizikalnog aditivnog miješanja. To onda znači da kada mi imamo crvenu boju, crveni pigment, da će ta boja upijati sve ostale frekvencije, dakle sve ostale boje osim crvene. I slično, zeleni pigment će upijati sve osim zelene. Dakle, na primjer, ovaj praktični problem ovdje je kombinacija onog što ovdje piše i tog trećeg načina kombiniranja boja, dakle slikarskog subtraktivnog načina, jer kaže, zamislite da su u garaži vaš auto obojili cijan i on će se prikazati kao zelen u garaži, ali kad izađete van, onda ćete vidjeti da je to zapravo cijan. No, tu je kombinacija toga da imate cijan boju koja reflektira samo cijan, a upija sve ostale, i osvjetljenje samo žutom filtriranom svjetlom. Dakle, potrebno je jedno malo dodatno objašnjenje ovog problema. Sad ću ja vama pokazati cvijeće u raznim bojama, ali tako što ću ga osvijetliti žutom svjetlošću i onda ćete vi probati vidjeti i raspoznati boje cvjetova. Ono što možete vidjeti ovdje je da ovaj cvijet izgleda kako? Koje boje ovaj cvijet? Koje su boje ovi drugi cvjetovi? Ovaj mislite da je crven, ovi drugi su svi... Ovi drugi su svi žuti. Dobro. Sada vidimo kako se to vidi pod bijelom svjetlošću. Dakle, kao što vidite, budući da je ovo crvena sa komponentom žutog, onda se ona mogla nazirati kao crvena. Ova dva cvijeta su potpuno različite boje, ali ste ih mogli vidjeti kao bazično žute zbog svjetline. Dakle, unutrašnjost je žuta, to ste vidjeli kao žuto, a ovo ste jednostavno vidjeli kao svjetlije nego ostalo, pa je dalo privid žute boje. Ove druge cvjetove praktički niste mogli uopće vidjeti, zbog toga jer su oni bilo ljubičasti, bilo smeđi, bilo crveni i upijali su kompletno žutu svjetlost, nisu imali što reflektirati. Mi sada vidimo da su oni cvjetovi koji su inače žuti, ovdje vidljivi kao žuti, i svi elementi na drugim cvjetovima koji su žuti su dobro vidljivi, ali bilo koja druga boja je jednostavno siva, moja košulja je također sivo-crno-bijela, za razliku od boja koja vidimo. To bi bila pauza.